U organizaciji Dnevnog centra Pljelja iz Račka Nade održana je četvorodnevna edukacija i obuka na temu primijenjene analize ponašanja u radu sa djecom sa autizmom. Trenerica je bila Rea Vuksan, ekspertinja koja ima svjetsko iskustvo i licencu za primjenu, obuku i superviziju. Za nas je jako važno da se ova edukacija održava na sjeveru. Oni su počeli sa edukacijama prije 2-3 godine u Crnoj Gori. Zahvaljujemo se jako Danskoj fondaciji koja je prepoznala Crnu Goru kao državu u kojoj treba održati ovu edukaciju i obučiti stručne radnike, nastavnike, vaspitače, asistente u nastavi, roditelje kako da na drugačiji način rade sa prvenstveno sa djecom sa autizmom, a zatim i sa djecom sa svim smetnjama. Tako da ova 4 dana od Reje, naše trenerice, ćemo saznati dosta novih stvari, kako se radi sa djecom koja imaju izmijenjeno ponašanje, kako se uče neke nove vještine, kako se realizuje komunikacija, kako se pospješuje napredak djeteta, i to nam je jako važno da bi pružili adekvatnu podršku djeci sa autizmom i djeci sa smetnjama u razvoju. Bitna tema koja se ticala i roditelja djece sa autizmom jeste pristup djeci u određenim situacijama i u određenoj životnoj dobi. Prema riječima Aleksandre Ječmenice, znanje koje je upila pokušat će da primijeni. Pošto imam ćerku sa autizmom, ima dosta tih nekih situacija gdje ne mogu da je pomognem i ne znam. Danas sam i ovih dana jako naučila kako ću da postupim u daljem razvoju njenom i kako ćemo moći to sve da promijenimo. Ječmenica smatra da je ovaj tip radionica rijedak i prilika da se prikupi veliki broj korisnih informacija. Trebalo je da dođe još više roditelja koji imaju djecu sa smetnjama u razvoju, da dođu da poslušaju, jer ovo je jednom u životu pružena prilika da se čuje ovako predavanje. Ne vjerujem da će se možda ukazati druga. Stvarno dosta stvari smo naučili i meni je veoma korisno. Učesnik radionice bio je i psiholog iz Nikšića Radovan Pejović, koji se zahvalio na prilici da prisustuje istoj. Smatra da je predavanje bilo na pristupačnom i visokom nivou. Svaka edukacija je značajna. Stručnjaci uvijek treba da prate nova naučna istraživanja, nove trendove kada je u pitanju rad sa djecom sa smetnjama u razvoju, naročito kada je u pitanju rad sa djecom iz spektra autizma. Predavačica koja je predstavila primijenjenu analizu ponašanja koja se sprovodi u radu sa djecom sa autizmom, i to je ono što je sad na svjetskom nivou zaista trend i eto što ćemo mi da se trudimo da primijenimo u radu sa svojim korisnicima. Pejović dodaje da je bitno biti u koraku sa svijetom, jer sa usavršavanjem osoblja koje pomaže, veća je mogućnost pružiti bolju i pravilniju pomoć djeci sa autizmom. Bitna je procjena, bitan je trud, bitno je zalaganje, da se, kažem, prate naučni trendovi, da se edukujemo i kao stručnjaci, i tako ćemo biti od pomoći roditeljima i korisnicima, jer, kažem, autizam je vrlo specifičan neurorazvojni poremećaj i prosto ako nismo uvijek u toku, onda smo praktično kasnimo. Direktorica Dnevnog centra kaže da primjena novih metoda zavisi od više faktora. Pa primjena metoda uvijek zavisi i od potencijala djeteta, od toga šta djetetu treba, znači mora se dobro procijeniti se potrebe djece, tako da će se primjenjivati nešto kod neke djece, nešto će vjerovatno ostati da se primjeni kod neke djece koja će tek doći, ali je bitno jer u zadnje vrijeme imamo veliki broj male djece vrtićkog uzrasta, u dnevnom centru ih sad već imamo 10-11, ubrzo ćemo ih imati do 15, u Zračku Nade je to nekih 20-ak djece vrtićkog uzrasta, tako da je jako bitno da imamo te neke nove metode na raspolaganju, a kod koga će se primijeniti zavisit će od potencijala i sposobnosti tog djeteta. Osim organizatora, edukativnim radionicama prisustvovali su predstavnici dnevnih centara iz Bijelog Polja, Nikšića i Zete, vrtića, škola, a pod pokroviteljstvom Danske fondacije Margit Nielsen.